Poštovani gledaoci, dobra vam večer. U prvom ovosedmičnom vjesniku i prvom ovosedmičnom izdanju vjesnika gledajte. Neće biti formirana vlada Federacije Bosne i Hercegovine dok se izborni zakon Bosne i Hercegovine ne izmijeni, poručuje Čović. Drama oko formiranja vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu i Tuzlanskom se ne stišava. Volio bih da moje dijete ostane u Bosni i Hercegovini, ali neću da mi sutra govori da sam joj upropastio život, izjavio Željko Komšić prilikom gostovanja u emisiji Nedjeljom u 2 na HRT-u. Sjećamo se hrabrog dijela Srđana Aleksića. Političke avanture zvane koaliranja ne jenjavaju na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Glavne uloge neki bi mogli zamijeniti sporednima. BH blok je izgubio većinu u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona odlaskom zastupnika SBB-a i stranke za Bosnu i Hercegovinu. U Tuzlanskom SDP-u izričiti. Idu u pregovore sa SDA i PDA. Hoće li scenario pokazati kako BH blok zaista blokira sve? Ispružena ruka SDA i prvobitne želje da na svim nivoima BH blok izbaci ovu stranku iz vlasti ponovo je rezultiralo da najveći dio tih stranaka demokratsku akciju dovede pred velika vrata. SDP nije donio nikakvu odluku o ulasku u vlast bilo s kim, tako da to još nije bilo na organima SDP-a. Različita su mišljenja na organima SDP-a. Jedni ljudi smatraju da trebamo ostati opozicije osim onim kantonima gdje možemo izbaciti nacionalne stranke. Drugi smatraju da trebamo pokušati praviti vlast bez onih nacionalnih stranaka bez kojih se može, a to je svakako SDA. Treći smatraju da trebamo praviti i sa SDA i sa HDZ-om vladajuću koaliciju. Redončić je izjavio kako njegova stranka neće ulaziti u koaliciju sa SDA, te da će se povući iz vlasti u kantonu Sarajevo, nakon što BH blok otkrije javnosti da ide u uspostavu vlasti sa SDA. U Zeničko-Dobojskom kantonu novi pregovori. Do sad smo imali 21, a većina je 18. Izlaskom SBB-a došli smo u fazu da sada i stranka za Bosnu i Hercegovinu kalkuliše i tako dalje i tako dalje. Dogovorili smo sljedeće. Davno smo raspodijelili mandate, ja sam to rekao. Prije toga smo usvojili program rada i sada je dogovoreno da danas se još jednom provjere potpisi ko podržava ovu većinu i upravo je ta faza u toku. I posle toga najkasnije do kraja januara, kako sam ja davno dao ultimatum da mora biti do onog petka, mandatar imenovani do kraja mjeseca. Ako ne, nezavisni blok neće sa SDA, mi ćemo ostati opozicija bez ikakvih uslovljavanja bilo koga. Kogod hoće da ide s bilo s kim, to je jedino ono što su građani Zeničko-Dobojskog kantona tražili, a to su promjene. I jednostavno ja sam izišao, rekao, dobio... Da, predao sam i CV ljudi koji bi bila ta tri ministarstva koje je nezavisni blok dobio i evo sada čekamo šta će se dogoditi. SBB je zvanično izašao iz ove priče. Danas smo i vidjeli saopćenje stranke za Bosnu i Hercegovinu da izlazi iz ove priče, tako da više ne postoji parlamentarna većina. Trenutno sada ima 17 i sad sve ostalo je otvoreno. Ne bi iznenadilo ni to da sutrašnji unutarstranački sastanak SDP-a ozvaniči koaliranje BH bloka i SDA, ne isključujući HDZ i SNSD. Iz Tuzlanskog kantona jasno su poručili. Mi smo pokušali da pravimo koaliciju na Tuzlanskog kantona bazi 19 SDP, DF, naša stranka, Stranka za BiH, Savez za bolju budućnost. Međutim, prilikom izbora skupštinskog rukovodstva, Savez za bolju budućnost nije glasao za naše prijedloge i svi su mišljenja u BH bloku, znači DF pogotovo, da je SBB izašao, napustio tu koaliciju. Mi smo došli sada u situaciju da SDP kao pobjednička partija na Tuzlanskom kantonu treba da formiramo vlast sa onim ko može da bude tu dio te skupštinske većine. I u buduće pregovore koje ćemo voditi sa drugim, znači to je SDA i PDA, da ćemo to samo sa BH blokom, znači čvrsto vezani za BH blok i voditi te pregovore. To još uvijek ne znači da ćemo mi
sa jednom od te dvije stranke potpisati koalicioni sporazum. Odbrambeno sredstvo da u nečemu nisu učestvovali, biračko tijelo će prihvatiti onog momenta kada se uvjeri da obećano neće iznevjeriti. Budući da je BH blok već postigao dogovor o formiranju vlasti na svim nivoima sa SDA, HDZ i SNSD-om, SBB ne vidi potrebu za sudjelovanjem u takvom aranžmanu. Iako SBB je pozvan da se pridruži novoformiranoj koaliciji, naš stav je da je neodgovorno zemlju ostaviti bez jake opozicije. Pored toga, sigurni smo da se ozbiljne suštinske reforme, ključna pitanja i problemi koji tište građane neće riješiti u takvoj konstelaciji odnosa i ne želimo ulaziti u političke avanture. Stoga smo donijeli odluku da naš angažman nastavimo kao konstruktivna, korektivna, probosanska opozicija. Alibi zašto ipak moraju u političko-patriotski zagrljaj, neki od njih jasno je da imaju. A nakon sjednice predsjedništva HNS-a, koja je, kako je navedeno, bilo priprema za sjednicu Hrvatskog narodnog sabora, koja će se održati u subotu, a na kojoj će biti više od 600 članova, predsjednik Čović je istakao kako je tema razgovora bila priprema za usvajanje deklaracije HNS-a, aktuelna politička situacija, ali i poručio kako vlada Federacije Bosne i Hercegovine neće biti imenovana sve dok se ne izmijeni izborno zakonodavstvo u našoj zemlji. Dodao je još kako HNS poziva prijatelje Bošnjake da razumiju te uslovio, te iste prijatelje rekavši da se bez rješenja tog pitanja neće napraviti nikakav iskorak. Pitali su ga hoće li se ponovo kandidovati za predsjednika HNS-a, ali nije odgovorio konkretno. Što li? Čini mi se da je dobro učinjeno da smo danas na ovoj sjednici prošli sva tehnička pitanja koja se mogu otvoriti na samom saboru i u načelu prihvatili uopćeni pristup deklaraciji HNS-a. To je ovaj put jedan značajno složeniji dokument od svih koji smo do sada radili na HNS-u. Završni čin će biti upravo usvajanje ove deklaracije koja je, kažem, sveobuhvatna u nekih 7 poglavlja. Taj sporazum je vrlo jednostavan sporazum. U nekih par točaka smo uopćeno kazali da smo se opredijelili da radimo zajedno na rješenju svih ključnih pitanja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Jedna od točaka te deklaracije govori o presudama Ustavnog suda i Europskog suda za ljudska prava i provedbi tih odluka koji se tiču Bosne i Hercegovine i sve ono što se tiče legitimnog predstavljanja kad je u pitanju predsjedništvo Dom naroda i kako smo već to napisali i naravno i grad Mostar kao takav. Mislim da je dokument kroz 7 točaka dotakao sve ono što mi jesmo u svom političkom izračaju kroz različite političke subjekte, jer 14 nas je na ovim, znači 14 političkih subjekata čini Hrvatski narodni sabor u ovom trenutku. Nema ni jednog segmenta života u Bosni i Hercegovini koji nije dotaknut. Što se tiče apelacije, ona je otišla i ona je zajedno sa drugim apelacijama kad će Ustavni sud zasjedati po njihovoj dinamici. To je trebao biti kraj ovog mjeseca, da li će ili neće, vidjet ćemo. Apelacija je kao takva davno otišla. A što se tiče ove kandidature, znači Hrvatska demokratska zajednica će predložiti svoje predstavnike i za predsjedništvo i uvjeren sam da će mene predložiti za predsjedništvo. Mislim da smo završili dogovore u osnovi u Središnjoj Bosni, u Posavini, što znači ti dogovori bi se mogli implementirati ovaj narodni tjedan u potpunosti i Dom naroda i vlade. Ostaje nam ova vlada u Mostaru i Herceg Bosni, vjerujem u Herceg Bosni također do kraja idućeg tjedna ćemo imati Dom naroda i vladu. Oko županija gdje mi jesmo većina, ali mislim najdalje do 10. veljače da bi trebalo biti sve završeno. Evidentno ćemo imati Dom naroda u narednih 7-8 dana vrlo jasan, što će stvoriti mogućnost da se na federalnoj razini usvoji proračun i u drugom domu, tako da nemamo taj problem. Do nas neće biti, kad je uspostava, ni vijeća ministara, ni federalne vlade. Za federalnu vladu, znate koji je uvjet, on će sad postati sastavni dio dokumenta kojeg ćemo usvojiti na HNS-u. Znači, bez izbornog zakona neće se moći desiti implementacija izbornog rezultata na toj razini vlasti, što znači partneri s kojima želimo graditi budućnost, euroatlantsku budućnost Bosne i Hercegovine, morat će razumjeti da nikad više nećemo doći poziciju da neko bira naše predstavnike ili da imamo nelegitimne predstavnike Hrvata, što god ko misli o tome. Manjkavost izbornog procesa ćemo morati otkloniti, to je ono što je zadatak HNS-a. Pozivamo partnere, prijatelje Bošnjake, da razumiju da bez tog uvjeta teško ćemo napraviti bilo kakav iskorak.
a onaj koji je Čoviću pomrsio račune na općim izborima u oktobru bio je gost na HRT-u kod Aleksandra Stankovića. Željko Komšić otvoreno o tome jesu li Hrvati u Bosni i Hercegovini neravnopravnom položaju. Može li Bosna i Hercegovina u NATO bez saglasnosti Dodika? Ubio se Komšić objašnjavajući voditelju da je on član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, a ne hrvatski član predsjedništva. Od Komšića smo saznali da Dodik čak i ne mora dolaziti na sjednice predsjedništva, koje se svejedno mogu održati sa dvojicom članova. Mahajte, molim vas. Vi niste svjesni činjenice da dobar dio Hrvata, ovdje možemo govoriti o Srbima, ali dobar dio Hrvata u Bosni i Hercegovini tu državu jednostavno ne doživljava kao svoju i željeli bi živjeti u nekoj drugoj državi, da se ne lažemo, Hrvatskoj, a vi ih na neki način svojim izborom još više udaljujete od Bosne i Hercegovine. Ja se ne bi složio s vama. Ja se sa vama ne bi složio tu kada je riječ o Hrvatima pa i o dijelu Srba. Sigurno je da oni su svi svjesni da je Bosna i Hercegovina njihova domovina. Druga je stvar što vam političari govore, što vi možete vidjeti u javnom prostoru. Ali da zađete među obične ljude, pa znaju ljudi da su prije svega Bosanci i Hercegovci. Pa vi kad odete u Beograd, neće vas tamo zvati Srbinom, Hrvatom i Bošnjakom. Zvaće vas Bosanci, kao što je to kod vas u Zagrebu, istina kod vaše većinom to biti Hercegovci. To stoji tačno u ustavu BiH. Bosna i Hercegovina država Hrvata, Srba, Bošnjaka, ostalih i građana. Dakle, oni koji su pravili Dejtonski mirovni sporazum, očigledno su bili pametni i mudri. No što to možda sada izgleda. Zašto se zauzimate, recite mi, u budućnosti? Pa upravo za to. Za ukidanje ovih elemenata koji su u Ustavu. To je prevaziđena kategorija i zalažem se za to, a svjestan sam da to ne može biti tek tako. Zašto po vama predsjedništvo BiH ima tri člana? Ja mislim da je to apsurdno, ali Bože moj, ustavotvorac je tako rekao. Sudjelujete u nečem čemu ne vidite smisla. Apsurd je nemanje smisla. Vi sudjelujete u nečemu što nema smisla. Znači li da treba da dignem ruke i kažem u redu, to nek tako bude? Pa ne, onda kažete to nije apsurd, to je za sad tako, to je dobro. Pa naravno da je to za sad tako, poštujem to. To mi piše ustavu, moram poštovati. Kancelarski model je u ovoj situaciji i društveno i političko je po meni primjeren za BiH. Ako je fašizam to što vam neko prebrojava krvna zrnca, onda i Ustav Bosne i Hercegovine ima takvih elemenata. Vama ustavotvorac prebrojava krvna zrnca, nije li to tako? Dobro i? Kako pristajete na to? Pa ja sam Hrvat. Da, što, kako što, pristajete na to? Dakle, što ne bi pristao? U čemu se to sudara? Pa vi kažete da je to fašizam. Ne kažem ja da je to fašizam. Ja kažem da je fašizam ljude tjerati na taj način. Pa znači vi imate fašizam u Ustavu? Ne, mi imamo diskriminaciju. Ne fašizam. A dobro, to su sad distinkcije. Ne, gospodine Stanković, sad da vam da budem do kraja banala. Vidite ovo. Šta je problem? Moje dijete je rođeno u braku pripadnika dva konstitutivna naroda, različita naroda. Moje dijete po našem ustavu ne može čak ni da se kandiduje za ovu funkciju. Neka ona bude što god hoće. Dobro. Što se mene tiče, može biti što god hoće. Kako će se izjasniti? Nemam pojma. Ali šta ako se ne izjasni nikako? Zašto bi joj bilo uskraćeno pravo koje ja imam? Ali to je trenutno tako. Ali ja hoću da se to mijenja. Ali vi ste igrali po tim pravilima. Pa naravno da igram po tim pravilima, nemam drugih. Ta pravila važe. Pa ne, trebali ste biti dosljedni i reći to su diskriminatorna pravila, ja ne želim pristati igrati po njima. I onda ne biste bili izabrani u predsjednik. I onda ne bi bio problem. A, dobro, onda bi se borili kao stranka da se to riješi. Bravo. Nismo mi predstavnici naroda po ustavu BiH. Mi smo pripadnici naroda. Pa vi onda predstavljate Hrvate. Gospodine Stanković, ja se biram iz reda Hrvatskog. Ne, ali jel možete bošnjački nacionalni interes? Ne mogu. Ne može. Pa ne mogu ni ostalih, jer ne postoji uopšte. Pa onda znači da ste hrvatski član. Nije tačno, ja sam pripadnik, a po ustavu mi je obaveza da predstavljam sve građane. Da. Jeste li pravnik? Jesam, da. Pa da. Mislim, ne mogu da shvatim da vama to moram objašnjavati. Pa ne morate vi meni ništa objašnjavati. Ja vama objašnjavam da vi predstavljate Hrvate u ovom slučaju. A možda u nekim drugim. Stankoviću, ja predstavljam i Hrvate, i Srbe, i Bošnjake, i ostale, i građane. Ja hoću da se borim za sve ljude, jer mi je to obaveza i ustavna. Tamo kad se zaklinjemo, zaklinjemo se Bosni i Hercegovini, ne narodu. Ja mislim da su granice na Balkanu gotova stvar. Svako diranje u granice bilo gdje, na bilo kojem mjestu je samo problem koji može završiti Bog zna gdje. Moje mišljenje je da u Bosni i Hercegovini niko nema kapacitet za rat, da su to samo prazne prijetnje, a da Bosna i Hercegovina
mora da se brani svim legitimnim sredstvima. Mislim da smo bliži NATO savezu, na Evropskoj uniji. Kako ćete Dodika nagovoriti za bliski u suradnju sa NATO savezom? Pa ne može ga se u ovom trenutku po meni nagovoriti, ali mi imamo sve odluke i dokumente već pripremljene za to. Odluke su donesene. Praktično vam Dodikova saglasnost ne treba za nastavak tog puta. Ono što NATO u ovom trenutku od nas traži jeste tehničko pitanje, po meni. Čak ne treba ni odluka nekog tijela, čak ni vijeća ministara našeg. Ovo što od nas traži NATO u ovom trenutku Ministarstvo odbrane može da isporuči. Dodik je prije par godina jednom pričao, sad priča drugom. Ko zna šta će pričati za koju godinu ili sutra već? Kako ćete se jednostavno, što mislite, kako ćete se slagati sa Dodikom? Ja znam Dodika u raznim varijantama. Da. Ne znam, vidjet ćemo kakav će sutra biti. Aha. Ja ga znam u jednoj varijanti, pa ga znam u drugoj varijanti, A, B, C. Vidjet ćemo šta će biti. Evo, rekli ste, neću da dođem na sjednicu predsjedništva. Mada sjednica predsjedništva može održati bez jednog člana. Dakle, postoji način da se i ta situacija tehnički prevaziđe. Pitanje je sad je li to pametno raditi ili nije pametno raditi. Ako hoće da radimo, radit ćemo. Ako neće da radimo, probat ćemo sve da ga privolimo, da sa njim nađemo zajednički jezik oko nekih stvari. A valjda je dovoljno racionalan, logičan i pragmatičan čovjek da vidi da samo time sebi veću štetu nanijeti. Hrvati su manjine u federaciji. Da, ali imaju trećinu vlasti, pobogu, na nivou države i polovinu u federaciji. O čemu govorimo? O kakvoj neravnopravnosti govorimo? Ne, ja ne govorim o neravnopravnosti konkretno sada, nego kažem da su u federaciji manjine. Ali imaju pola vlasti. U federaciji oni će reći da nemaju. Pa kako nemaju? Imaju mogućnost da kroz 17 ljudi, odnosno 12 ljudi u klubu Hrvata blokiraju sve živo u federaciji. O čemu pričamo mi? Prepoznajete li nešto kao kolektivni problem Hrvata u BiH koji biste vi mogli riješiti, recimo, televizijskim kanalom? Gospodine Stanković, to se svako malo poteže. Gospodine Stanković, jel vi znate da takvi zahtjevi su zahtjevi nacionalnih manjina u Europi? Pa zašto Hrvati sami sebe da dovode u status nacionalne manjine? Dobro, onda šta bi trebali tražiti? Pa imaju pristup državnoj televiziji. Treba da traže, a imaju Hrvate zaposlene na federalnoj televiziji. Govori se i hrvatskim i bosanskim jezikom. Mada, iskreno da vam kažem, meni je to jedan te isti jezik. I nikome nema toga ko me može ubijeti da to nije jedan te isti jezik. Kako sreću tražiti u sredini koja je opterećena tolikim problemima? Što ćete reći djetetu? Iskreno, ne znam. Ne znam. Mogu vam slagati što god hoćete, ali iskreno vam govorim, ne znam. Eto, ne znam. Ja volio da moje dijete ostane u BiH, da bude s nama. Šta će biti? Ne znam. A neću da mi sutra fakturiše da sam je upropastio život. Emisiju i gostovanje koje ste upravo gledali komentarisali su i poznati hrvatski novinari. UZP-ovski mediji ga mjesecima predstavljaju kao Hrvatu, Ždera i fašistu, no ispao je mnogo normalniji od Čovića. Još jedan poraz promašene zapadnohercegovačke politike nakon Čovinog odlaska na genocid partiju u Banja Luku, napisao je na Twitteru Gordan Duhaček, novinar Indeksa, a za Face je govorio Drago Pilsel. Pošto sam 20 godina prijatelj i dobar kolega Aleksandra Stankovića i znam otprilike šta on misli o situaciji u Bosni i Hercegovini i šta misli ono o Željku Komšiću, ja mislim da to što on privatno misli ne smije utjecati na tijek emisije, ne može dovesti u gosta u situaciju da ga onemogući u iskazivanju. Piliti 25 minuta i nakon toga pustiti 4,5 minute jedan vrlo ružan prilog koji nije izbalansiran, koji nema politološkog sadržaja, dakle koji pljuvački od strane onog čovjeka koji radi za HDZ BiH u nekom mediju u Hercegovini. Dakle, naprosto to je ispod razine gospodina Stankovića. To si može priuštiti Bujanec, jel da, u Bujici, i takve obskurne emisije, ali javna televizija ne može tako dočekati člana predsjedništva jedne susjedne zemlje. To je nekorektno prema članu predsjedništva, to je nekorektno i prema hrvatskoj televiziji, kakva god ona bila. U redu, ja pozdravljam dobru volju Stankovića da ga ugosti. Moglo je proći i bez toga, moglo je proći i na način da HTV kaže pa nije dobrodošao, nećemo ga ugostiti. Način kako je ta emisija vođena na trenutke, ja sam to napisao danas u mojoj kolumni, na trenutke mi se činilo da gledam poskok Info TV.
Dakle, to naprosto nije bilo gledljivo. U drugom dijelu emisije se vidjelo da na licu, u govoru tijela gospodina Komšića se vidjelo da je i zatečen. On se trudio, on se pokušavao koliko god je mogao sabrati, ne gubiti živce, davati suvisle odgovore, ali naprosto emisija je bila loša. Ja mislim da to je pretjerano. Dakle, govoriti o Stankoviću kao marioneti HDZ-a, ja jesam malo onako bio na rubu političke korektnosti kad sam napisao u kolumni da je kolumna izgledala kao da ju je, kao da je scenarij napisao Miljan Brkić. Dakle, to je ono rubna provokacija, ali tvrditi da je Stanković marioneta u rukama HDZ-a je uvredljivo za Stankovića i to nije istina. I on ne visi s oproštenjem nikome iz HDZ-a iz Guzice. Umro je 27. januara 1993. godine, ali povrijeđen je 21. januara iste te godine. Povrijeđen je jer nije mogao gledati nepravdu, mučenje i bol sugrađanina Alena Glavovića od strane grupe pripadnika vojske RS-a. Sugrađanina koji je islamske vjeroispovijesti. Ne, to nije bitno. Nije bitno ko je više koje vjeroispovijesti. Ali smo spomenuli jer smo davno izgubili bilo koju vrstu saosjećajnosti i poštovanja prema bilo kome i prema bilo čemu. Spomenuli smo jer smo stvarni smisao i bit čina Srđana Aleksića izgubili tih gnusnih ratnih godina i nastavili sve do dana današnjeg. Valjda ćemo opet nadući. Rođen je 9. maja 1966. godine u Trebinju. Bitku za život izgubio je 27. januara 1993. godine, 6 dana nakon što je svoj mladi život nesebično gurnuo u odbranu života svog sugrađanina islamske vjeroispovijesti. Prije 26 godina, tog kobnog, ali herojskog 21. januara, grupa pripadnika vojske RS-a krenula je legitimisati stanovništvo na pijaci u Trebinju. Nakon što su ustanovili da je jedan od legitimisanih Alen Glavović islamske vjeroispovijesti, pripadnici vojske RS-a krenuli su ga maltretirati i tuči. Srđan je tada priskočio u pomoć, a onda su ga 4 vojnika kunducima pušaka isprebijali. Od zadobijenih povreda Srđan je pao u komu. Todore! Šta je? Dobro je. Ej! Nakon što je 6 dana bio u komi, Srđan je preminuo. Jedan od napadača na Srđana poginuo je tokom rata dok su ostali osuđeni na samo 28 mjeseci zatvora. Aleksiću je posthumno dodijeljena povelja Helsinškog komiteta za ljudska prava u Bosni i Hercegovini, a nakon 15 godina njegove smrti jedna ulica u Sarajevu je nazvana ulica Srđana Aleksića. U obrazloženju zašto da ulica dobije po njemu naziv navedeno je: bez ljudi kao što je Srđan Aleksić i njihovih herojskih djela, čovjek bi izgubio nadu u ljudskost, a bez njena život ne bi imao smisla. Da je živ, Srđan bi imao 53 godine. Da je živ, ali nije. Kako njegov otac davno reče, umro je vršeći svoju ljudsku dužnost. Srbija je, kako je krenulo, mogla imati izvanredne parlamentarne izbore u prvoj polovini ove godine. Kako je krenulo, mogla bi ih i imati. U tome su se složili svi, pa i sam predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vijesti iz naše zemlje, regije i svijeta. Ustavni sud Bosne i Hercegovine izjasnit će se 31. januara o zahtjevu za ocjenu ustavnosti CIK-a o načinu popune Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu protiv generala armije Bosne i Hercegovine Ramiza Drekovića za ratni zločin protiv srpskih civila na području Kalinovika 1995. godine. Interpol raspisao međunarodnu potjernicu za Zoranom Stuparom, bivšim pripadnikom stanice javne bezbjednosti Vlasenica, protiv kojeg je sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu zbog zločina protiv čovječnosti počinjenog u tom mjestu. Jutro se srušila desna strana mosta sa zaštitnom metalnom ogradom u Rijeku, u sarajevskom naselju Halilovići, preko kojeg prelaze putnička i teretna vozila. Općinski sud u Sarajevu donio sudsku mjeru osiguranja kojom bi profesor dr. Ismet Gavran Kapetanović trebalo odmah da bude vraćen na posao i raspoređen na poslove koje je obavljao prije prestanka ugovora o radu,
na predmetu ortopedija katedre za hirurgiju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Mjera osiguranja ostaje na snazi do pravosnažnog okončanja postupka u predmetu. Obradovan sam odlukom pravosuđa naše zemlje. Ovo je samo još jedan pokazatelj da se vrijedi boriti za dobro i pravdu i na taj način služiti Bosni i Hercegovini, jer time pokazujemo da ovdje postoji budućnost i da ima nade za život ovdje. Srbija bi u prvoj polovici ove godine ponovno mogla imati izvanredne parlamentarne izbore, a na to ukazuju neslužbene najave u medijima, objave istraživanja o rejtingu političkih stranaka, najbliži saradnici Aleksandra Vučića kao i sam Vučić. Iz stranaka opozicije istovremeno stižu poruke da izbore treba bojkotovati jer ne postoje pošteni i demokratski uslovi. Republika Palau smatra da njena podrška rješenju budućeg statusa Kosova treba da bude podrška dijalogu Beograda i Prištine, koji se vodi uz posredstvo Evropske unije, a ne definisanje tog statusa prije nego što se dijalog završi. Palau je 13. zemlja koja je odlučila da preispita svoj stav o Kosovu. Hašim Tači izjavio kako su planovi o razmjeni teritorija sa Srbijom najbolja mogućnost da se napreduje ka članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u. Kazao je da je prijateljstvo Kosova i SAD-a trajno, ali američka podrška se ne može smatrati bezuslovnom ako pravimo greške. On se implicitno založio za ukidanje tarifa od 100% na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Kamala Harris objavila da će se kandidovati za mjesto predsjednice SAD-a 2020. godine. Ona tvrdi da je došlo vrijeme da se započne borba protiv nepravde koju u posljednje dvije godine provodi Donald Trump. U rano jutarnjim satima dogodila se potpuna pomrčina mjeseca koja nastaje kada cijeli mjesec uđe u zemljinu sjenu, pri čemu su zemljani imali priliku svjedočiti kako mjesec poprima crvenu smeđu boju, barem oni čija prebivališta nisu zagađena smogom. Pri tome dobijemo predivan prizor nazvan ne tako divnim imenom krvavi mjesec. Možda nam se od ove pomrčine koja bar fenomenalno izgleda digne ova standardna pomrčina koja nam je na očima. Potpunom pomrčinom mjeseca naziva se pojava kada cijeli mjesec uđe u zemljinu sjenu. Za vrijeme ovog fenomena mjesec nikada ne pada u potpunu tamu, već prolazeći kroz zemljinu atmosferu poprima crveno smeđu nijansu. Ta pojava nastaje zbog loma svjetlosti u zemljinoj atmosferi, koja se u tom slučaju ponaša poput prizme. Zemljina atmosfera najviše raspršuje plavu svjetlost, zbog čega je zapravo nebo danju plavo. A crvena svjetlost koja se ne rasprši potpuno nastavlja svoj put prema mjesecu i čini ga crvenim. Ovaj fenomen traje svega nekoliko sati. Ova pomrčina mjeseca bila je jedina potpuna u 2019. i bila je vidljiva s čitave zapadne hemisfere, Europe i zapadnih dijelova Afrike, kao i sjeverne Rusije, objavila je NASA. Što znači da ju je uz povoljne vremenske prilike moglo posmatrati nekih 2,8 milijardi ljudi u svijetu. Najbolje se vidio iz Sjeverne Amerike, navodi NASA, i dodala da se kao dodatni bonus pomrčina dogodila tokom super mjeseca, kada je mjesec najbliže Zemlji i stoga se činio većim i svjetlijim. Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Vjesnika. Sav propušteni sadržaj možete pogledati na našem web portalu face.ba. Ugodan ostatak večeri. Vidimo se sutra. Doviđenja.